Και η φωνή μου φλατάζει. Kao što je običaj svake godine, evo, kad završava godina, zahvaljujem prvom redu Bezdajeva na prvom uvijeku godini. Imali smo dosta posla i natjecanja, i nagrade smo dobili dvije prve i treću. Zdravlja, sreće, osobnog zadovoljstva i puno lijepih stvari.
nekako uvijek se nadamo da će najveća godina biti bolja, još bolja, tako dalje, mi još uđemo u trenju, živit ćemo. Do kraja, u moje ime, u ime orkestra, želimo vam svi sretan!